Ja putujem stvarno različito i na ekspedicije u velike divljine i urbana mjesta i kulture i gradove i ono, mislim, svakakve sredine, nije sad jedan tip putovanja, nekad su to velika overlanderska putovanja, nekad samo odletim negdje na tjedan dana, dva, ne znam, ono, mislim, različite su putovanja i različite su prevozna sredstva, tako da svako putovanje ima svoj neki osjećaj, ne, i svoj komplet, kompletnu priču, ne? Ne volim juriti, volim polako sve doživjeti, sve osjetiti, istraživati neke stvari. Ja zapravo putujem od priče do priče, pošto sam novinar i reporter, i onda putujem od jedne točke do druge i na svakoj se zadržimo par dana, tjedan, dva, ovisi koliko, ne? A ovo između je taj neki lijepi road trip. Ovo Zapadna Afrika, znači mi smo putovali pola godine, ovaj dio kroz Europu smo brzo prošli jer ga poznajemo, a ovaj, znači poslije bili smo mjesec dana u Maroku, pa smo prelazili Saharu tjedan dana, pa Mauritanija, Senegal, Gambija, pa smo išli na karneval u otoče Cabo Verde u Atlantiku, tamo je najluđi karneval u Africi. I onda smo išli nazad na kopno, Senegal, Mali. U Maliju smo isto bili više od mjesec dana. Tamo je bila jedna zapravo vrhunac putovanja. Htjeli smo posjetiti zemlju plemena Dogon. To je jedan od zadnjih animističkih naroda u Africi koji ima vrlo zanimljivu duhovnu kulturu i općenito žive u jednom klifu, u jednom neobičnom krajoliku kako mi inače ne žive ljudi. Znači oni u stjenama, u pećinama, u jednoj velikoj litici žive. To sam radio jednu veliku reportažu, kod njih smo bili dva tjedna, ne, i putovali pješice tom zemljom. A kako utječemo na njih? Također, naravno, utječemo i na taj svijet kroz koji putujemo, i na prirodu, i na kulture, i na autentičnost tih naroda, i na njihove običaje, na sve skupa. I zapravo mislim da turisti do sada se dosta zapravo onako putuju zatvorenih očiju, ne? Znači M traže od tih raznih kultura dalekih, egzotičnih, da budu nešto što oni više nisu. M samim svojim prisustvom tamo često uzrokuju propast te kulture, odnosno dekadenciju i ono, pad njihove autentične kulture. Mi sa svojim putovanjima, dakle, jako utječemo na svijet oko kojeg putujemo, ali to ne mora biti tako, ne mora taj utjecaj biti negativan, može biti i pozitivan. Tako da sam ja u ovoj knjizi, jedan od razloga što sam pisao ovu knjigu je znači najaviti taj koncept odgovornog i održivog turizma koji je u svijetu na zapadu počeo sve više uzimati maha, a kod nas još malo kasnije kao i sve drugo, pa sam znači kroz tu knjigu htio najaviti taj koncept novog turizma, održivog i odgovornog, koji je zapravo win-win situacija, jer i mi pozitivno utječemo na te narode, kulture i na sve gdje idemo, a također i naše vlastite osjećaje i doživljaje nakon putovanja je puno potpuniji, bolji, smisleniji, ne, i zato eto, to sam htio na kratko najaviti, dolazak toga i potaknuti ljude da kad putujemo, da više ne putujemo ko koferi i ko, ne znam, ko neki kolonizatori, imperialisti, nego da putujemo ko hodočasnici, da to sve putovanje postane sve to putovanje na kojem i mi možemo promijeniti sebe i možemo pozitivno utjecati na svijet oko nas. Vjerujem da je sloboda jedan od najvećih vrijednosti koje možemo okusiti na tim putovanjima, zato što ne poznajemo te obrasce, znači živimo van tih obrazaca koje nas određuju u svakodnevnici.